kaže ovako: Otac naš nebeski, po Duhu Svetom Božjem, vi ulazite u ispravan odnos sa mnom. Podvucite riječ odnos za sve dane seminara, ali za inače u životu. Jer je svrha cijelog stvaranja sve religije riječ odnos. Odnos i međuodnos i procesi u stvaranju, prije svega u nama kao kruni stvaranja, su jako važni da razumijemo njegovo djelovanje, koje je uvijek usmjereno k tome da on postigne cilj kojeg je imao na srcu još od prapočetaka, a to je taj odnos o kojem ćemo ovdje govori sve dane. Stoga podvucite riječ odnos. Vi koji slušate znate da ja stalno govorim kad nastupi kriza u životu, da li materijalni gubitak, da li gubitak zdravlja ili života, da nije prva reakcija koja se očekuje od nas da bi se okolnosti promijenile, panično nastao, sanira štetu, nego uspostaviti odnos. Sve služi da bi mi uspostavili odnos koji je narušen vlastitom krivnjom, a koji je konačni cilj cijelog stvaranja i time i našeg nastojanja. Dakle, Otac govori: vi ulazite u ispravan odnos sa mnom kad u meni vidite vašeg Oca, a ne samo vašeg Boga i Stvoritelja od vječnosti. Dakle, da, vjernice su napravili veliki korak prema cilju, kad su spoznali Stvoritelja u svemu stvorenom i sebe kao stvorenje proizašlo iz njega, ali to je ipak nedovoljno. Ono što on traži je da mi njega spoznamo kao Oca i takav odnos uspostavimo. Nije dovoljno spoznat, to mora prožeti cjelokupno naše postojanje. Mi ga moramo spoznat kao Oca i uspostaviti odnos s njime kao sa Ocem. A naučit ćete na seminaru što to znači u praksi, kako se pokazuje u praksi ili u životu čovjeka da li je uspostavio odnos sa svemogućim Bogom koji je i Stvoritelj neba i zemlje kao dijete sa Ocem. Naučit ćemo. Dakle, jer ja želim za vas da postanete djeca koja sebe, pazi, povjeravaju, to je druga važna riječ, povjeravaju njihovom Ocu sa ljubavlju. To jako malo ljudi radi od vjernika. Ja ne želim samo da me se boje, a to su većina, i poštuju, kažem za vjernike, nego da me se ljubi cijelim srcem. To je razlika. Oni koji su doista spoznali Oca, oni se razlikuju od onih koji su spoznali samo Boga. Jednemu se mogu predati cijelim srcem i primiti od njega svu ljubav, a drugi ga poštuju i boje ga se. To je drugo stanje srca, to je defekt. Jer kaže u 1. Ivanovoj 4.18 da onaj koji se boji nije savršen u ljubavi. Jer da je strah ropstvo, a savršena ljubav izgoni strah. Stoga su oni u defektu ili ti ga u neljubave, srazmjerno tome koliko su u defektu. Hvala ti Isuse, toliko ga se boje i tolika razdaljina između njih koju samo ljubav može premostiti, što je ujedno i konačni cilj da se stopimo s njime kroz ljubav savršeno po velikosvećeničkoj molitvi iz Ivana 17:21-23 i 26, gdje sam Isus govori da isto kao što su i on i Otac postali savršeno jedno, tako i mi, da on bude u nama, a Otac u njemu, i da prebivaju u nama kroz ljubav. Dakle, jer ja želim za vas da postanete djeca koja sebe povjeravaju njihovom Ocu sa ljubavlju. Ja ne želim samo da me se boje i poštuju, nego da me, ja ne želim samo da me se boje i poštuju, nego da me se ljubi cijelim srcem. Pazi sad ovo. Jer ovo izostaje kod većine ljudi. To je međuodnos i onda proces, i onda imate učinak i život te izdaje po plodovima koji izostaju. Pazi, tako da budem u stanju oduševit vas sa mojom beskrajnom ljubavi.
Dakle, ako si vjernik, a nisi oduševljen sa Očevom beskrajnom ljubavi u tvom životu, to znači da nisi uspostavio pravi odnos. A ja jedva da znam i jednog vjernika da je oduševljen sa svojim životom, a njega je uredila savršena ljubav. Ja jedva da znam vjernika koji je oduševljen sa svojim okolnostima u životu, a iza toga je Očeva ljubav. Jer ni vrapčić ne padne, a da nije njegova volja. I sudbina je uređena u savršenoj mudrosti. I nama su sve vlasi na glavi izbrojane po Mateju 10, 29 i 30. E ako mi nemamo odnos s njime, koji je toliko prisan da imamo potpuno povjerenje, sjećate se, odnos povjerenja, ode ti prijatelju u očaj, u muku, sa svime što ti se događa, što ti stalno želiš promijeniti, a nećeš nikad. Jer nije stvar u okolnostima, nego u odnosu. I tek kad se odnos uspostavi, a to je ovaj odnos dijete, otac, onda tek, ne prije, se okolnosti koje ti se ne sviđaju mogu početi mijenjati, jer su ispunile svoju svrhu.